Ljubitelji prirode i planinari, pozdrav! Evo nas opet, danas ćemo posjetiti vrh 31, Veliki lovnik. Taj vrh 31 imamo opcija, možemo posjetiti Noršićku Pleševicu ili Veliki lovnik, a mi ćemo posjetiti oba vrha. Vrh se nalazi u regiji 5 Samoborsko gorje, nalazi se u Zagrebačkoj županiji. Visok je 737 metara i mi ćemo krenuti negdje na pola puta između mjesta Šipački breg i mjesta Dragonoš. Vidjet ćete na karti nakon ovog. Vrh se nalazi, tako barem piše na internetu, u šumi. Ispod njega je gostinjac Sveti Bernard. Ne znam, ako netko zna šta je to, neka napiše ispod. Gostinja, znači vjerojatno su se gosti gostili ili nešto tako. Evo, to je to. Nadamo se da neće biti preteško, pa da vidimo kao i uvijek od kud do kud idemo i koje ćemo sve stvari vidjeti na putu. Ruta, evo ga, znači doći ćemo ovdje preko Samobora, idemo ovim putem, Smerovišće. I ovdje kad prođemo Šipački breg, Dragonoš, tu negdje na ovom velikom zavoju, tu ćemo se negdje probati parkirati da ovim isprekidanim putem da možemo ići do Velikog lovnika. Evo idemo tu, pokraj Belog grića idemo ovim desnim putem, pa do Sveti Bernard, Veliki lovnik i vraćamo se ovim lijevim putem, tako da tu ćemo malo da vidimo drugačiji dio, lijevo i desno. Očekivano vrijeme hoda 1 sat 28 minuta, 4,15 km, 90 metara uspon. Znači nije neki preveliki uspon. Evo ga. Planinarski put 4,15 km, cesta manje od 100 metara. Znači očekujemo sve planinarski put. Profil uspona 7, 5, gotovo da nema uspona, 9%, evo. 9% je najveći uspon, znači trebalo bi biti lagano. Veliki lovnik 737 metara, evo tu nam je cilj. Očekujemo lijepo i toplo vrijeme, ljeto je još uvijek. Početak 9. mjeseca. Od opreme naša standardna planinarska majica, hlače, torba i naše planinarske patike. To je to. Uzet ćemo litru vode, recimo litru vode, mislim da će to biti dovoljno. I to je to. Nadamo se da će biti lijepo. Evo ga, pa da vidimo sad gdje smo se to na ovom tu zavoju velikom uspjeli parkirati. Stigli smo, parkirali smo se. Evo ga, stigli smo ovom cestom. Ako dolazite iz smjera Samobora, dosta vam je uska, dosta je zahtjevno za voziti. Vjerojatno je bolje doći smjera Jastrebarsko, iz onog tamo smjera. Uglavnom stigli smo i sad idemo u Veliki lovnik. Evo da pokrenemo kao i uvijek navigaciju. Navigation. Evo ga. To je to. I sad krećemo ovdje u ovom tamo smjeru. Pa vidimo se kod prve zanimljivosti. Ova staza vam je dosta obrasla. Vjerojatno ne hoda baš puno planinara ovuda. Tako da to uzmete u obzir. Vidite, dosta je raslinje, drveće i svašta. Znači manje popularno odredište Veliki lovnik. Možda će biti bolje. Evo sad ovdje kad uđemo u šumu. Evo vidite na putu do Velikog lovnika, prolazimo kroz polja, znači po travi, vidite,
Kako je to lijepa šetnja za razgledavanje. Ovo je za druženje jako, jako lijepo u prirodi. Dolazimo do jednog smjerokaza. Evo vidite gdje se šta nalazi. Naš cilj je planinarski dom Sveti Bernard. I veliki lovnik, to je valjda isto to. Tu negdje. Evo, pa idemo. Mislim da ovud. Ovud. Dolazimo do još jednog raskrižja. Evo ga, Sveti Bernard 7 minuta, veliki lovnik 25 minuta. To je naš cilj. Slani dol 1 sat i 15, Japetić 1 sat i 20. Mi idemo do veliki lovnik Sveti Bernard. Evo ga. Ovuda. Evo, tu je jedna ravnica. Pa nastavljamo dalje. Nakon što smo se jedan dio spuštali, evo ga, nailazimo na neku veliku udubinu. Vidite, sve je puno drveća. I nastavljamo prema planinarskom domu. Nailazimo na dva velika humka. Kao što ćete vidjeti, to vam je dom mrava. Vidite kako hodaju. To su sve iglice od bora koje su skupili. I sad idemo dalje ovim putem. I evo nas kod planinarskog doma Sveti Bernard. Bernard. Evo vidite kazalo. Starinski stil. Na drvu. Već se vidi se tragovi vremena. Klupice. Evo imamo izvor vode, zdenac, česma. Vidite dom. Mjesto za roštilj. Ljuljačke, znači za djecu, da se igraju. Evo. Sveti Bernard moli za nas. Da se da vidite. Evo. Gore Majka Božja. Raspelo. Planinarska bratovština Sveta Bernarda Samobor. Vidite. Gostinjac Sveta Bernarda, veliki lovnik, 690 metara. Planinarska bratovština Sveta Bernarda Samobor. Ovdje je bio događaj. Jednom kupice. Evo oznake. Vidite. Da vidimo šta ima iznad doma. Mislim da ovud nastavljamo do velikog klovnika. Ali vidit ćemo. Evo ovdje ima košarkaško igralište. Evo, nadkrivena terasa, mali golovi, još jedna ljuljačka. Evo, sad smo iznad stigli. Evo ga, to je znači planinarski dom Svetog Bernarda. Na putu do velikog lovnika. Ovdje pokraj doma nalazi se i mini mali križni put. Evo vidite posljednja postaja. Sad sam primijetio to. Pa ću vam pokazati sve postaje. Evo. 13. postaja. Vidite, tu znači idete uzbrdo.
12. postaja. Jedanesta. Deseta. Evo, tu zaokrećemo. Vidite. I sad idemo ovdje. 9. Osma. Sedma. Šesta. Kupit se, odmorite između postaja. Peta. Četvrta. Treća postaja. Pronaći gdje su još prva i druga. Baš ih ne vidim. Ne znam. A gdje bi bila prva i druga? Čudno. Ovdje smo stigli. Ne znam. Evo ovdje. Druga postaja. Druga postaja i ovo što sam vam već pokazao je vjerojatno prva. Sad ćemo vidjeti. A ništa ne piše, ali mislim da je ovo prva postaja. Evo, to je križni put. Znači, ispred doma krenemo. Prva postaja. I onda idemo. Krenemo. Druga. I sve ovuda okolo. I gore na vrhu je završetak. Evo ga. To je znači planinarski dom Svetog Bernarda, pa idemo sad do Velikog Klovnika, do vrha. Na putu do Velikog Klovnika, evo jedna tabla. Neki putuju kroz život kao kroz mračni tunel, ne otkrivši nikada sjaj, sigurnost i toplinu, sunca vjere. J. S. Kriva. Sad ste čuli, vidjeli i sad idemo dalje do vrha Veliki Lovnik. Evo još jedan natpis. Sve je moguće onome koji vjeruje. Zato reci s apostolima. Umnoži nam vjeru, Gospodine, ne boj se, samo vjeruj. Evanđelje po Marku 5.36, vidite. I mislim da smo sve bliže vrhu. I evo nas, na samom vrhu Velikom Lovniku. Vidite. Raspelo. I natpis. Malo je oštećeni. Veliki Lovnik, 737 metara. Planinarska bratovština Sveta Bernarda. Evo ga. Veliki Lovnik, 737. Da vidimo. Da li je žik unutra? Ne znam, potražit ćemo. Čini se da jest. Žik je unutra, pa ćemo probati pritisnuti. Evo sada vidimo još raspelo. Evo ga. Čuvao nas je, stigli smo sretno. Mali kipić. I to je znači vrh. Nema pogleda.
jer smo unutar šume. Veliki lovnik. Tu se puno lovi divlje životinja. Tako je valjda i nastao naziv. Evo, da vidimo sad rutu kao i inače. Kuda smo sve išli. Evo ga. Evo vidite, tri. Znači na vrhu smo. Evo ga. Vidite, Sveti Bernard i Veliki lovnik. Znači malo poslije Svetog Bernarda. Evo ga. To je znači to. Sad uzmemo žig i vraćamo se do planinarskog doma Sveti Bernard. Uzeli smo žig i sad se vraćamo. Moram spomenuti da nam je ovo jedan od najljepših žigova u obilaznici. Zato jer je ovakav klasični žig. Nije onaj na stablima, piramidama i tako, koji nam baš ne ispadne naročito lijep. A ovaj se vidi super. Evo, sad se vraćamo natrag do planinarskog doma ovim putem kojim smo i stigli. Evo nam jedne šumske životinje. Vidite. Ne znam šta je to, ali neki veliki puž ili nešto te vrste. Evo, i tu smo već kod planinarskog doma, vraćamo se. Povratak pokraj planinarskog doma. I sad sljedeći cilj nam je automobil. Iako imamo još dosta do tamo, ali za čas smo mi natrag. Stigli smo ovim šumskim putem, a sad ćemo se vraćati ovim drugim velikim standardnim putom kojim se automobilom dolazi do ovdje. Pa vraćamo se. Stigli smo do mjesta gdje smo, kad smo išli gore, onda smo išli ovuda tamo. A sad smo se vratili ovuda po glavnom putu. Evo, nastavljamo ovim velikim glavnim putem do automobila. Vraćamo se. Evo nas opet kod znaka. I ovdje pokraj livade i tamo nam je automobil. Još sam primijetio ruta. Početak do ovdje gdje smo sad mi nije snimljen, tako da. Ako ćete gledati rutu, početak nije snimljen do tud, ali sad povratak će biti pa ćete vidjeti. Evo ga. Pa idemo dalje. I evo nas, to je to. Tu smo, vidite, tu smo se parkirali. Stigli smo. Veliki lovnik obiđen. Sad kao i uvijek da zaustavimo rutu. Evo ga, tu smo, vidite, samo jedna crta, nije mi početak primilo, ne znam zašto. Vidite, a ovdje su dvije. Od ovog raskriža. Evo, sad ćemo zaustaviti rutu. Stop. Evo. Finish and save. Sad mi se zaključa. Evo, otključio smo. Hiking, yes. Skip. Evo, veliki lovnik. Sad pak nema crte. Valjda bude kasnije, piše nešto kasnije. Nema ovdje baš interneta, pa i to stvara malo problema. 59 minuta vrijeme hoda, 4,14 km, 4,2 km na sat. S tim da ovih 59 minuta, to je vjerojatno samo vrijeme dok smo baš hodali, ne sve ukupno. 80 metara uspona, 90 silaska. Profil uspona. Evo, malo je slika. Evo ga. To je znači to, veliki lovnik. Evo, finiš. Finiš. Još jedan vrh obiđen.
Evo ga. Ako vam se sviđaju moji videi, ako vam se sviđa vrhovi, vidite zanimljivost i tako dalje, onda lajkajte ovaj video, pretplatite se, pogledajte još neke moje videe iz serijala Svi hrvatski vrhovi, gdje ja obilazim sve hrvatske vrhove koji se nalaze u Hrvatskoj planinarskoj obilaznici od Hrvatskog planinarskog saveza. Također, ako ste u mogućnosti me podržati, možete donirati koju kunu. Skupljam za Južnu Hrvatsku, budući da sam ja iz Sjeverne Hrvatske, pa je jako daleko dolje i košta. Znači, noćenja, vožnja, autoputi, trajekti, jer imamo i otoke, skup smještaj. Tako da, ako možete, svaka kuna je dobrodošla. Evo, to je to. Nadam se da ste uživali. Vidimo se na sljedećem vrhu. I želim vam ugodan dan, ljubitelji prirode. Pozdrav!